njega koje niste imali gdje kupiti, pa ste potrošili. Šta je ovo sad? Da, istina, nisam Ne znam riješio, šta je nemoguće mi ga riješiti. Zašto? Zato što policijska postaja, druga postaja prometne policije Lučka je smještena u takvom jednom dijelu gdje u blizini nemamo nigdje ni na koji način mi u svom dvorištu niti mi smijemo naplaćivati i prodavati, tako reći, te vidjeve strankama, a niti možemo bilo od koga tražiti zahtjeva da tamo negdje blizu nešto napravi. Tako, Ali evo tu sam pokret, šta sad? Da svi oni koji budu imali potrebu doći po zapisnik tamo, najave se telefonom gdje će im se reći zapisnik vam je gotov tad i tad, donesite to i to, na taj način ćemo poživjeti. Bilo mi je neugodno vam napisati da to ne mogu riješiti. Ako prihvaćate moju ispriku, gdje će mi raditi. Naravno, pisao sam neke stvari ću iskreno. Ja ne snimam fotoaparat, ovo je kamera. A ono gore? A moja nije, ja ne smijem snimat. Prostor se smije snimat, ali ne smije. Brani nam snimanje.